Poštovani gledalci, gledate Nauku i misterije Balkan Produkcije, Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je dr. Milorad Stefanović Blumenau. Milorade, dobrodošao ponovo kod nas. Pogotovo danas mi je jako drago što sam došao. Tako da imali smo prilike i nešto malo da proslavimo. Evo, ja sam popio neko vince, tako da ako sam ovako malo možda danas, kako da kažem, ovakav kakav, razveselili smo se malo zbog nekih lepih događaja koji su se desili i hajde da vidimo da li možemo nešto opušteno da ispričamo što je možda bitno da se čuje. U svakom slučaju, uvek si dobrodošao i evo za početak da te pitam kao neko ko je čovek koji upućuje pre svega na to da, odnosno ko nas podsjeća da su svi odgovori koje tražimo zapravo u prirodi. Hteo bih da popričam malo o jednoj temi koja se tiče i zdravlja, odnosno zdravstva, medicine, a to je taj transhumanizam. Dakle, čovek koji bi trebalo na neki način da postane, kako neki kažu, mašina, i ona duhovna strana, naravno, da se odvoji od Boga, ali da postane mašina koja će pod plaštom bolje zdravstvene zaštite, odnosno večnog života koji se nudi, zapravo biti jedna vrsta robota. Da, pa pazi oko humano. Humano, valjda, prevodu znači ljudsko. A čovek je prirodno biće, prirodan organizam, prirodno stvorenje. Znači, pitanje je da li je to transhumanizam ili je transpriroda. E, ako je transprirodno nešto, onda se postavlja pitanje da li možemo da govorimo o životu koji je izvan prirode. Znači, da li mi onda pričamo stvarno o živom stvoru ili govorimo o nečem drugome. Mislim da tu nema kompromisa. Ili si živ stvor ili nisi živ stvor. Ako nisi živ stvor, onda si mašina, jer tu se ne radi o procentima. Ti si ili 100% živ, ili nisi uopšte živ. O tome možemo da razgovaramo, da li je tako ili nije, da li može čovjek bude 99% živ, a 1% da ne bude živ. Znači, prvo to da vidim, da li je pitanje transhumanizam ili transpriroda, transživot. E sad, ja se pitam, da li ti koji hoće da, koji nameću tu agendu transhumanizma, da li su to ljudi koji imaju blage veze sa medicinom? Da su to ljudi koji imaju blage veze sa fiziologijom, sa metabolizmom? Da li imaju blage veze sa strukturom i dinamikom vode? Da li imaju blage veze sa strukturom genoma koji hoće da menjaju? Neko ispravi, ali ja koliko vidim svi ti ljudi koji pričaju o transhumanizmu, da li je Kurzweil u pitanju, da li je politbiro Kineza u pitanju, ja vidim samo neke inženjere, programere, i novinare, ništa protiv novinara, ali brate, ti pričaš o nečemu kako će ti da unaprediš genom, a nemaš blage veze o fiziologiji, nemaš blage veze o ovoj dinamici ćelije, nemaš blage veze o regeneraciji, nemaš blage veze o hormonima, ali hoće da utičeš na hormone. Hoće da utičeš, recimo, na neurohormone. Evo, recimo, na primer, u tom transhumanizmu su rađeni eksperimenti gde ti ubacuješ određene, sad ti kažu, nanoroboti. Da li je to robot ili nije robot? Nebitno, ako se kreće kako onda je robot, ako se ne kreće nije robot, može ovako, može onako, nije bitno. Ti ubacuješ neke metalne strukture u ćeliju. I ubacujući te metalne strukture u ćeliju, a te metalne strukture smo snimali bili na maskama, znači u maskama smo snimali metalne strukture, pobudili smo ih bili, to smo radili zajedno sa prijateljima sa mašinskog fakulteta, znači snimili smo, prikazali smo, videli smo, to mi ovako. A onda sam, opet, što je rekao i malo pre prethodno Aleksandar, znači, postoje radovi, ja nisam pročitao 103, ja sam pročitao neki 40 i nešto radova u PubMedu, i ne znam, 2-3 rada u Scientific Roboticsu, da sam video kako su to primenili na životinjama, i video sam, na primer, da kada ubaciš u određene strukture mozga, znači dođu u strukture mozga, ti entiteti, mislim entiteti, te stvari, to su mrtve stvari, ali sadrže, između ostalog, u sebi gvošće. Znači, prikazali su bili lepo kako ti možeš da, stvarajući jedno određeno magnetno polje, i koristili su baš 5G polje, je li tako? Znači, to je pulsno jedno polje, to nije 4G. 4G je rasprostranjeno kao lepeza ili ne znam nije šta, kao truba, razumeš, neko od 5G, ne, to možda bude manja snaga u vatima, ali ti dobiješ pulsni signal koji se onda amplificira i milion puta. To su mi sad opet objasnili ljudi koji se bave time, koji se bave laserima, znači nisam ja sad taj koji to zna, ali ljudi koji se bave laserima, kaže, pulsno ti možda amplificiraš milion puta, i više, čak, šta više od toga. Tako da ti sa tim pulsnim 5G, znači to je totalno druga tehnologija uopšte, oni nam pričaju kao treba 100 puta više, ne znam, podataka da bude, to nema blage veze sa tim. To je jedna totalno druga tehnologija koja se primenjuje i ta tehnologija, recimo, omogućava da ti, eto, kada zračiš jedno, ili gađaš jedno telo, a gađaš ga, recimo, to tako što imaš neki prijemnik može da bude mobilni telefon, ali prijemnik sad mogu da budu odjedanput i te metalne strukture u tvojim čelijama. Znači, ovo sad zvuči kao science fiction, ali jeste science, ali nažalost nije fiction, nego istina. I evo, kogod misli da to ne postoje, mogu da mu izbacim 20-30 radova da vidi da je rađeno to, i to već dosta dugo se radi, više decenija se radi. I šta se dešava? Ti, recimo, možeš onda da podigneš temperaturu te čelije ili bilo koje čelije, naprimjer nene čelije, apropo utice na hormone, ti možda utičeš, recimo, na to da kažeš, ok, ove čelije u mozgu proizvode dopamin, naprimjer, to lično ono što sam video radove, i sad ta čelija se podigne temperatura zbog te 5G, jel tako, ajde kažemo, zračenja, pulsnog signala, menja magnetno polje, najviše, naravno, pre svega u onim čelijima gde postoji sad nešto što reaguje na magnet, to možda bude nikl, to možda bude gvožđe. Ovde je feritin u pitanju, znači gvođe u pitanju, i sad ti podižeš temperaturu čelije za 2 stepena, za 1,5–2 stepena. Znači, ti ne osjećaš to, ti nemaš temperaturu, tu samo delovi tela koje su povećali temperaturu, i ti na taj način učiniš da ti indukuješ, da ti podstakneš tu čeliju, na primjer, da luči dopamin, ako je to njena funkcija, ili serotonin, ili gama-aminobuternu kiselinu, ili noradrenalin, ili adrenalin, šta god hoćeš, ti možeš da uradiš. Tako da, ako ćeš na taj način da utičeš na čelije koje luče dopamin, onda ćeš, na primjer, ti fino da se osjećaš. Ako ćeš da lučiš možda, kako se zove, neku drugu strukturu koja luči, kako se zove, ne znam, noradrenalin, ti ćeš možda da se osjećaš u frci. Znači, ti možeš da direktno utičeš na neurohormone mozga, verovatno i na rad drugih žlezda koje luče hormone, da li je to nadbubrežna žlezda, da li je to kora nadbubrežne žlezde, da li je to, kako se zove sada, i u hipofizi imaš 30 kusur hormona koje se luče. Ti možeš, znači, drugim rečima da, ne drugim rečima, nego konkretno, ti utičeš na dinamiku lučenja hormona i ti samim time utičeš i na koncentraciju receptora tih istih hormona. Tako da, kao neki ljudi koji su zavisni, na primjer, ne znam, eto, od nekog opijata, šta god, njihov broj receptora pada. Tako da ja mogu da učinim i da pada broj receptora. Tako da ja postanem, možda, ne možda, nego sigurno, da ja postanem depresivan, jer sam neko vreme suviše bio izložen lučenju određenog neurohormona. Kao, na primjer, kod alkohola. Tako, kod alkohola se svašta nešto luči. Luči se i serotonin, se luči i dopamin, se luči. A se luči onda jedan put i adrenalin, pa i kortizol se luči. Pa sad tu nastaje na kaša sve u svemu. E sad, ako povremeno koristiš alkohol, onda si možda euforičan. Ako ga često koristiš, onda možda postaješ depresivan. Znači, ti možeš da, bukvalno takvim jednim zračenjem, koje ne možeš da izbekneš više, da učiniš da se ljudi osjećaju na način na koji ti želiš. Znači, neko kaže, dobro, ajmo da odemo na selo, ja sam za, znači svako ko hoće da ode na selo i na taj način da ukaže da mi možemo da budemo nezavisni, na određen način ja podržavam, mislim, ja, ko sam ja, mislim, evo, slažem se sa tim da je to neophodno, ali ajde da budemo svesni toga da je to jedno privremeno rešenje, da to može da dovede do toga da ljudi sazru, da možemo da budemo stvarno nezavisni kroz primjera ljudi koji to čine, da nam stvarno ne treba nikakve veze sa bilo kakvom drugom zemljom, sa bilo kakvom drugom tehnologijom, sa bilo kakvim trgovačkim putevima, sa bilo kakvim svilenim putevima. Nama to stvarno ne treba. Mi stvarno možemo da uradimo sve sami i to je zgodno. Ne zgodno, nego neophodno da ljudi to prikažu. Ali što se tiče samog... Da li sam ja izložen ili ne tome, što pričam sad o transhumanizmu, pa ne mogu da pobegnem od toga. Jer ja ne moram da primim nikakvu bocku, ja mogu da dobijem to vazdušnim putem. Dobro, ali ajde da kažemo sad za one koji nevezano za ova dva primera. Dakle, nego jednostavno da se kaže, evo, ne znam, živećete večno, učinit ćemo da jednostavno se čovjek spoji sa računarom, da onda njegova memorija, eto, da njegova sećanja, da njegove, da kažemo, i strahove može da učita neki računar i da u nekom trenutku možda može da ih zloupotrebi. Pa onda kaže, bit ćeš, ajde kažemo, bit ćeš istovečan, zato što ćemo da učitamo i tvoje sećanja, odnosno sve ono što si ti radio, ceo tvoj život u stvari, i ti kada umreš, dakle tvoje telo kada umre, ti ostaješ u nekom cloudu kao virtualni čovek. Pa vidi, taj cloud, to što sve vreme, oni pričaju o nekoj digitalizaciji. Znači, digitalno nije analogno. Tu nema frekvencije. Nema analogne frekvencije, ima samo informacija. Ali nema frekvencije. Istog sekunda ti kao živ stvori, kad si izložen samo digitalnom signalu, tako da kažem, bez analognog, a analogno ne može da se podeli u deliće. Koliko god ti ono što je beskonačno delio u deliče i dalje ostaje beskonačno. Sad ovo zvuči kao možda ezoterija neka, ali apsolutno nije. Znači, može da se meri. Može, recimo, se meri na koji način digitalna informacija, ajde slušaš muziku digitalno, pa ti snima mozak kako ti radi. I pustim ti muziku analogno. Tvoj mozak drugačije radi. Ti neće da primetiš razliku, tebi to zvuči isto. Međutim, nije tako. Mozak funkcioniše drugačije. Što znači takođe da izložen analognim, ajde da kažemo, zračenjem ili poljem, analognim poljem, znači, moji, za početak, makromolekuli vode, grozdovi vode su drugačije, ne mogu kažem organizovani, nego su jednostavno njihova dinamika drugačija. Ako digitalnog signala je opet neprirodna. Tako da nema tu tog doživljaja. E sad, da se vratimo sad na cloud. Znači, ako ja sada neke informacije, a tako moje informacije, tvoje informacije, ljudske informacije, digitalizujem, one su lišene tog polja koje je uvek prisutno u živom stvoru. Tako da ti možda možeš da napraviš, kako da kažem, jedan set informacija u digitalnom obliku, ali to se ne razlikuje ni na koji način od filma, jer je digitalizovano. Tu nema sazrevanja više. Čim nema više sazrevanja, znači, kako može digitalno nešto da sazreva? Znaš, ti možeš da razvijaš nešto digitalno. Ti ćeš možda napraviti sada i digitalne kompjutere koji će moći da programiraju digitalno, ali neće moći da sazrevaju. Znači, tu nema sazrevanja mozga, tu nema obnove ćelije i samim time i da se klauduješ, ti si tu desi gotov. Ako neko misli drugačije, u redu. Ali ja ponovo ukazujem na to da stvarno nema ljudi koji pristupaju toj problematici digitalizacije sa fiziološkog, metaboličkog i dinamike genoma. Evo, ovi sad nešto menjaju kao taj genom, znaš. Kako ti znaš kako ta promena genoma može da unapredi čoveka? Kako može da znaš? Evo, oni, koliko već ima, 25, možda i 30 godina pokušavaju da naprave kao nešto protiv side ili protiv malarije, tako da ništa nisu uspeli da uredi. A sad su odjedanput uspeli u roku od par meseci da reše problem. Druga stvar, ja mislim sam to rekao bio par puta, ljudi, uopšte se ne radi samo o tom genomu koji je u naša 23 para hromozoma. Mi imamo preko 100 puta više genoma naših mikroorganizama. I taj mikrogenom kroz mikro-RNK, informacioni RNK, iz naših mikroorganizama, da li su to bakterije, da li su to gljivice, da li su pa čak i paraziti, saprofitni, znači paraziti koji su okej. Znači, taj RNK ulazi i u naše ćelije i on komunicira, ako je komunikacija pravi izraz. Znači, njihovo polje, njihovo biopolje i biopolje humanih ćelija su satreptaju. I ti sada tu nešto čeprkaš po našem humanom genomu i očekuješ da će to da dovede do nekog unapređenja. To je toliko suludo da stvarno samo jedan psihopatski mozak nekog čoveka koji nema blage veze o medicini, o životu, o biologiji, može da sanja da to ima nekog smisla. U principu, ti spojevi, dakle, ljudi i mašina, ti kiborzi, neće imati ono što kažu ljudi, dakle, da je osnovan, između ostalog, dakle, naše postojanje jeste gospod, i s druge strane nemaju dušu. A neko čak i s treće strane govori da veštačka inteligencija zapravo nije inteligencija, zato što ona jednostavno je samo neka vrsta slugi. Može biti samo intelekt. Znaš, jer intelektualno to je ono nešto što čovjek može da nauči, da zna. Intelektualno nešto može se razvija, ali i inteligencija, i to je onda uzročno posledično. Znači, imaš na početku nešto, možda bude misao, imaš neku ideju, to razvijaš sve to vreme i na kraju dođe do nekog zaključka. I sad taj zaključak može da se projektuje u realnost i da se ostvari ili ne može da se ostvari. Nema veze, ali to je vreme. A inteligencija, ajde da vidim da li neko može da ubrza sazrevanje inteligencije. Ajde vidimo to. Kad kažu test inteligencije, MENSA, ajde vidimo da li je to pravi izraz. Ili je to zamena, namerna, nije ni zamena teza, nego namerno zloupotreba reči, kako bi ti pomislio nešto što je opsena, što nije tačno. Znači, evo, ja sam recimo radio, što se radi, neke te testove iz MENSA, par godina, i ja sam, onako sam za sebe, zavitlavo sam se, ja sam primetio kako ja mogu da poboljšavam svoju inteligenciju. Jer ti testovi imaju nešto digitalno, nešto ponavljajuće u sebi, razumeš, nešto repetitivno. I čim nešto repetitivno, ti možeš ono to da vežbaš. I čim ja to mogu da vežbam, odjedanput ja ispadam inteligentniji. Znači, postoje se pitanje da li se inteligencija može vežbati. Intelekt? Da. Ali da li se inteligencija može vežbati? Inteligencija može da sazreva ako je čovek u jednoj sredini koja je stimulativna, ali stimulativna sredina ne znači repetitivno vežbanje. Tako da, ono što oni mogu da uploaduju ili kako se već to kažu na cloud, to je neki intelekt, inteligenciju, evo, volao bih da neko misli da je drugačije, pa da uđemo u tu suštinu, ali inteligencija nikad neće moći biti na cloudu, jer inteligencija nije u vremenu, inteligencija je u jednoj drugoj dinamici, sad neko će vernik da kaže da je to Bog, neki budista će kaže tu su neke reinkarnacije, neke nirvane, ili neke maje, neke praznine, šta god. Ja kažem ovako, digitalizacija je u dinamici vremena, a život i sama materija kao takva je epifenomen dinamike večnosti. I tu je sad inteligencija. Znači, ono što je u dinamici večnosti, to se prepoznaje inteligencijom. To se ne uči, to se prepoznaje. Naravno, kako sazreva inteligencija, da može da prepoznaš nešto što ko manje zreo nisi mogao da prepoznaš. To je okej. Ali to je, znači, nešto što nije u dinamici vremena. U dinamici vremena je intelekt, to može se digitalizuje, to može se klaudira, ali sazrevanje i inteligencija ne može. Analogno ne može. A ovi, kažemo, filmovi koji su nam prikazivani, svi smo gledali Terminatora, da li to možemo da očekujemo od nas, dakle, da mi budemo jedna vrsta takvih mašina koje će obavljati te operacije, između ostalog i koje će služiti i za ratove. Videli smo na filmu, dosta toga, obzirom da je film davno snimljen, se već ostvarilo, a ta ideja oko tog nekog, ajde da kažemo, korišćenja takvih mašina za ratovanje, mnogi smatraju da je granica koju ne treba preći. A ja samo ne znam ko će to da ratuje protiv koga. Jer, vidiš, ja stvarno ne znam ko će protiv koga da ratuje. Zbog čega bi se ratovalo u stvari? Da li stvarno postoji, osim što je dogovor dogmatski takav, bilo kakav nedostatak energije? Znači, ne postoji. Evo. Ja nemam sam toliko para, mislim, pri sebi, ali i ne treba mi nešto mnogo para, evo, a radim i na tome takođe, pa i da vidimo šta ćemo da uradimo na kraju na tome. Znači, energije mi imamo beskonačno. Ok, znači, ako je to tako, a ako je to tako, onda, znači, oko energije nema šta da ratujemo. Onda nam kažu, nema dovoljno vode. Pa vode ima sasvim dovoljno. Znači, vode ukupno, znači, slatke vode, čak i ne salinizovane, nego slatke vode, ima negde oko po kvadratnom metru zemlje, znači, 1/3 je kao zemlja, 2/3 su kao, ne znam nešta, nije zemlja, nego su neke vode, okeani i tako dalje. Znači, po kvadratnom metru zemlje mi imamo slatke vode negde oko 65-70 kubnih metara. Znači, imamo 1000 litara i 1 kubni metar. Mi imamo desetine i desetine hiljada litara vode po 1 kvadratnom metru zemljišta. Za mene neko priča nema dovoljno vode. Znaš, to je zavitlancija jedna, totalna, znaš. Isto kao što sa ovom ugljendioksidom što pričaju, mislim, kojima su više ugljendioksidom. Znači, da ima 30% manje ugljendioksidom nego sada, što je 2500 deo, to sam, mislim, isto bio spomenuo. Znači, i rađeno je i to takođe. Znači, rađeni su eksperimenti u, kao tako, zatvornim sistemima, gde smanjuju ugljendioksid. I kad se smanji ugljendioksid za jednom 30-35% od količine koja je trenutno u vazduhu, onda prestaje fotosinteza. Znači, šta mi hoćemo da smanjujemo ugljendioksid? Mislim, to su sve totalne budalaštine. Znači, ponovo se postavlja pitanje, oko čega ćemo mi da ratujemo? Ako mi možemo, znači, ako imamo neograničnu količinu energije, ako imamo neograničnu količinu vode, ako imamo tu tehnologiju koja danas može, zbog tehnologije koju smo razvili, fino, da učini da se uzgajaju opet neograničene količine hrane. Znači, evo, ja tvrdim, na jednom hektaru možemo da proizvodimo hrane za 500 ljudi. Na jednom hektaru. Sad, ajde, krenite malo da računate, mislim, koliko hektara ima Srbija. Srbija ima konkretno 4,3 miliona hektara obradive površine i još, ne znam, 4 nešto miliona hektara neobradive površine, pa pomnožite sa 4,5 miliona sa 500, je li tako? To znači, sama Srbija može da, i to je konzervativno računiči, da hrani, znači, 4,5 miliona, puta 1000, 4,5 milijarde, znači, 2,5 milijarde ljudi. Samo Srbija. Ali to je konzervativno. I to je konzervativno računanje. Znači, mi nemamo problema. Niti sa kilokalorijima ili kilodžulima što se hrane tiče. Mi nemamo nikakav problem. Ni sa čim. Znači, opet, ko vodi rat oko čega? U vezi čega? Znaš, i zanima me samo ti što furaju tu priču digitalizacije i tog transhumanizma, mene samo zanima da li će oni da se transhumanizuju. Evo, da li oni idu, na primjer, u ona, zaboravio sam kako se to zove, dakle, u pitanju su situacije u kojima, valjda, kada umrete ili pre nego što umrete, vas zalede. Krio neka, nije terapija, nego krio. Da li moguće neko ko je... Prezervacija. Da. Da li moguće neko ko je živ, kome kuca srce, kada ga tu zalede, da to srce nastavi da kuca kad ga probudi? Može, radili su to. Mislim, vjerojatno su radili na ljudima, ali to nisu objavili, radili su na životinjama i to funkcioniše, da. Radili su na sisarima. Na sisarima su radili i funkcioniše, da. Mislim, ovde meseci, ako nisu radili na ljudima, samo to baš nisu mogli da objave. Tako, ne, to je okej, to funkcioniše. Jeste malo čudno, meni lično jeste malo čudno, ali izgleda da se to bio polje kao takvo, iz nekog razloga ne dolazi do gubitka satreptaja biopolja entiteta, to jest živog organizma, sa tim satreptajem biopolja sredine. Znači, kad kažem sredina, mislim na okolinu, mislim na planetu, mislim na Mlečni put, mislim na galaksiju, mislim na svemir. Tu izgleda stvari nisu problematične kada ne dođe do tog nekog oštećenja. Međutim, s druge strane, recimo, kod kloniranja, na primjer, tu nisu uspeli. Znači, uspeli su i da kloniraju. Vjerojatno su klonirali ljude. Ali iz nekog razloga, kada se klonira, i sad imamo taj isti genom, je li tako, preuzet od jedne jedinke, pa onda u drugoj jedinci kroz korišćenje nekih tamo stem ćelija, nekih jajnih ćelija, neke modifikacije tamo, još u ranoj fazi razvoja se koristi ta metoda, vadi se nešto genetski materijal, nešto iz jajne ćelije, pa se ubace neki drugi, pa bla, bla, bla. A to je zanimljivo da te onda životinje, a verovatno ljudi, mislim, što ne bi radili, mislim, svašta, mislim. Iz nekog razloga žive jedno 7, 8, 10 puta kraće. Znaš. A zašto? Neko kaže da oni nisu dobili, opet, ja se vraćam malo i na to duhovnu priču, da nisu dobili, da nemaju tu jednostavno Božju energiju. Pa, očigledno fali, negde nešto, znači oni, kako kažem, imaju tu energiju dovoljno da su živi, ali izgleda da tu nešto fali što se tiče, znači šta se konkretno dešava kod tih životinja? Kod tih životinja, a po svoj prilici ljudi, dešava se to da ćelija, da zbir ćelija ne može da se, kao kod tebe i mene, obnavlja. Znači, ne dolazi do nama poznate obnove ćelije. Tu dolazi do nekog kvrca. što se opet sad da vraćamo na ono što pričam već godinu dana. Znači, ajde da se vratimo na činjenicu da je moć obnove ćelije da zavisi od dinamike genoma, da dinamika genoma dokazana, možemo da snimimo, znači ništa to sada nije kao filozofiram nešto. Znači, ako mi vas postavimo ponovo dinamiku genoma kako je bila kad smo bili mladi, onda se svaka ćelija, pošto svi imamo isti genom, svaka ćelija ima isti genom, je li tako? Znači, ona se obnavlja na način na koji danas mi ne možemo da vidimo. Mi vidimo ljude kako stare. To se sranje kroz gusto granje. Znači, nema potrebe da stare. Ne kažem da će ne žive večno. Ne kažem. Možda će da umru sa 120, možda će u Bibliji Metkozalem da umre sa 900, ja ne znam. Znaš, ali sam sasvim siguran da 120 je apsolutno realno. To je jedna stvar. Druga stvar, ugasit će se oni možda, isto ko ti klonovi, što su ugase samo 10 puta brže. Ugasit ćeš se ti u jednom trenutku, znaš. Ali ti ćeš se ugasiti sa 70-80% svojih fizičkih mogućnosti i bez gubitka tvojih psihičkih mogućnosti. Ali, ako bismo se bavili tako medicinom na osnovu nauke, koja to danas prikazuje da jeste na delu taj metabolizam i taj fiziologija i ta obnova ćelije i ta povratak je tako dinamike genome na, ako hoćemo sada zbog digitalizacije, kažemo onaj primarni setting, je tako, dok si bio mali, pa čekaj, kako da je ona vladam nad bilo kim? Znaš, kako je da vladam nad bilo kim? Ne znam i možemo o tome da govorimo i da gledamo jednostavno šta nam to rade i ljudi kažu sam militantan, nekom je rekao sam militantan, ja kažem pa znaš šta neko dolazi i opsenom i obmanom, evo sada oči 12-godišnju decu, je li tako, da podvrgnu tamo genskoj terapiji, znaš. Pa onda isto, evo već odavno daju te neke terapije koje zovu da su kao vakcine, atenuisane, polumrtvele, znaš. To je tako jedna laž. Ja mogu sada, evo, nek me opovrgne neko od tih stručnjaka u vatrenom oku ili tako dalje. Pričemu ovo vam kažem, u vatrenom oku niko ne zna ko šta radi. Podeljeni su tamo u 5-6 grupa i stvarno nemaju pojma šta jedan drugi radi. Evo, pokušao sam došao do nekih tamo podataka iz osoba koji tamo rade i oni ne znaju tačno ko šta radi. Znači, u samom vatrenom oku oni ne znaju ko šta radi. Znači, totalno jedno zaglupljivanje. To je ta specijalizacija na razne načine. Da ne izgubim samo nit, šta sam htela da kažem? Podsjetim, ovo sa vatrem okom iznerviralo bilo. Da, pa pomenuli smo to, dakle, da čovek ne mora da stari. Da, čovek ne mora da stari, što ne znači da neće se ugasi u nekom trenutku, ali ne mora stari. U smislu da, znači, fizičke sposobnosti će dopadnu za 20%, za 30%, ali šta meni fali sa 120 godina da je recimo fizičke sposobnosti jednog 40-godišnjaka? Ništa mi ne fali, to mi je sasvim okej. Možda ne mogu da pobedim na 55 Grand Slamova kod 25-godišnjaka ili tako nešto u redu, ali vrati sa 40-45 mogu baš sasvim fino da funkcionišem, znaš. A bez da izgubim jednu nervnu ćeliju, bez da izgubim jednu sinapsu, da moje sve bude, što možemo da snimimo, znači ja mi možemo da snimimo. Znači, može da snimiš kako ljudi koji imaju drastično smanjenu broj neurona i sinapsi, kako ti možeš da povećaš jedan puta rađanje bebi neurona, to sam rekao sigurno jedno 5 puta, za i 500%. Ne znači što on već na 500% da raste, nego kako bude dolazio do one, ajde kažemo, količine u ovom slučaju, koja je neophodna za inteligentni uviđaj, činjenica, prepoznavanje inteligentno, ono što je istina, ispravno, vjerojatno da to su ustali tu negde i to je to. Ali ti konstantno i dalje sazrevaš do 120 godina. Ali nije to ono što sam hteo da kažem, zaboravio sam bio. Dobro, ali to što pominješ do 120. godine, ljudima zvuči primamljivo, neki ljudi su i doživjeli te godine, ali ovi koji bi ih hteli, a takvih je sigurno većina, su, ajde da kažemo, ljudi koji možda i ne shvataju posledice tih nekih svojih želja. Kad neko kaže, hoću da živim večno, hoću ovo, hoću ono, i on kaže posle toga da nije to... Ajde, kažem. A što bi živio večno? Mislim, šta to mene, tebe ili nekoga, ajde, nas možda i ne, ali tako, šta to tera nekoga da želi da živi večno? Pa možda ne veruje. Možda misli da će biti neki tamni film, crni film i gotovo. Kao kad ugasiš televizor. Znači, toga možda čak i teši. Ja jedini razlog koji mogu da prepoznam da neko želi da živi večno je da se plaši. Znači, ako me nešto plaši, onda bežim od toga. I bežeći od toga nečega što me plaši, što mi unease, što bi rekli unease, što je osjećaj nelagode, strah sužava mi svest, luči mi se kortizol, postajem neuravnotežen, postajem neurotičan, psihotičan, bežim od toga, ajde živimo večno. Međutim, ako smo mi sada, ako mi rastemo u jednoj sredini, u jednoj porodici, u jednoj zajednici, tako, gde ne postoji sada strah od smrti. Što bi postao strah od smrti kad ti vidiš kako se zove veselog čukun dedu od 120 godina? Što bi se ti plašio smrti? Što bi se ti plašio smrti ako ti za vreme tvog sazrevanja, intenzivnog razvoja i sazrevanja, neko odrasao čovjek od 20, 30, 50 godina, nego dete od 2, 3, 5, 6 godina, si ti imao prilike da vidiš smrt. Vidiš kako je veseli čukun deda, je li tako? Juče smo se još igrali na travi, sad je miran tu. I sada niko nije u frci zbog toga. Dete upije ono što doživljava oko sebe, ili ne? Koliko ja znam, da. Šta će onda upije? Pa mir. Ljudi će biti mirni. I na taj način šta se dešava? Pa ono, u stvari, pitanje je ne šta se dešava, nego šta se ne dešava. Ne dešava se neuroza, ne dešava se psihoza, ne dešava se briga, ne dešava se strah, ne dešava se bolesna potreba inženjera da priču o tome kako će da se digitalizuje kako bi bili besmrtni. Mislim, čemu to? I takođe da će imati neke funkcije, da ćemo moći, ne znam, da kroz naš vid da vidimo neke stvari. Ne znam sad, na primjer, ako idemo na planinu koja je nadmorska visina ili kako su vremenski uslovi i tako dalje, a to ćemo mi videti pred očima. Pa slušaj, vidi ovako, ok, napriš teleskop, pa imaš bolji vid nego sa svojim očima, tako, fino. A šta je sa drugim čulima? Šta je sa nekim drugim čulima koja možda, ne možda, nego sigurno zbog toga da smo trenutno preplavljeni raznim informacijama, digitalnim po mogućnosti, tako, preplavljeni raznim brigama koje generišu i strah, preplavljeni raznim bolestima koje nas opet zaokupiraju neverovatno. Pa čekaj, šta ako neke druge, kako zove, sposobnosti, odnosno druga čula, koja su prirodna, ne mogu da se zrevaju. Hajmo ovako. Hajmo da vidimo da li može, recimo, neki vrhunski sportista ili vrhunski muzičar. Da li on može da dođe do punog izražaja ako je hronično u nekoj frci? Ili je sve podređeno tom njegovom uspehu, da li muzičara, da li sportiste, ili tako, da on bude u jednoj ravnoteži, u jednoj sredini koja za njega nije stresna. Jer ako sam ja stresan, sužava mi se moja svest, moj mozak ne može da sazreva dalje, pa kako će onda vrhunski nešto da iznesem da li iz bilo koje oblasti koja može čak da bude i repetitivna u smislu muzike, može bude čak i repetitivna u vezi, ne znam ja, sporta, može bude repetitivna u vezi slikanja. Međutim, opet, tehnika kao takva, slikanja ili čega god, jel tako, kada je u satreptaju sa dinamikom života, je neponovljiva. To što ja sad umem određen pokret ili kako god da ponovim da bi nešto proizveo, jel tako, to ne znači da je repetitivno. Pazi, ja ne znam kako da kažem, evo kad hodamo, jedan korak ne može da bude isti. Ništa što je repetitivno u smislu identično ponovljeno može da bude osnova za sazrevanje, a digitalizacija upravo to jeste. Da bude apsolutno preslikano ono pre toga sa onim posle toga. I tu je kraj priče, tu nema sazrevanja, tu nema života. Dobro. Ili nije tako, ajde, možda nije tako. Da, tu se pominju i priče da ti ljudi koji nameću to, da oni ne samo da imaju želju za kontrolom, nego čak neki govore da imaju potrebu da pokažu mržnju prema ljudskim bićima. Pa šta su onda oni? Da li su onda oni, kako neki od naših gostiju govore, da su to reptili? Šta je to? Ja mislim da možda čovek kad pogleda guštera, prvo, ako nešto je biološki obrazovan, recimo zna da nema, ajde kažemo, neke novije moždane strukture. Kod guštera ih nema. Nema, između ostalog, te neke najnovije moždane strukture prednjeg mozga u kome je moguće i apstraktno razmišljanje. I onda ti kažeš, aha, znači, ako on apstraktno ne razmišlja, onda ne može se sebi da predstavi šta je ljubav, na primer. Da predstavi šta je mržnja. Tako. Jer ima samo te, ajde kažemo, primitivne. Ne znam da li primitivni pravi izraz, jer, prate, gušter je živ, mislim, ne znam što je to primitivno, napraviti im neku mašinu koja je naprednija od guštera, tako. Ili košta mnogo više nego gušter. Ja nisam siguran koga god da košta da može da je napraviš. I jednu čelivu, kamo li imaš, šta god. I onda kažem, ok, aha, znači, ti ljudi, odnosno ti gušteri nemaju saosećanje, a to je jedna konstrukcija, ne znam da li nema ili nema saosećanje. Znaš, mislim, jer i taj gušter i ta kornjača, mislim, se nešto brinu o njenim jajima, levo, desno, nešto dešava, ok, možda zakopa samo negde gde top, pa se vrati, ali šta je to u suštini saosećanje? Znaš, ako je to jedan koncept, znaš, ako je to naš koncept, šta je osjećanje, i sad mi taj koncept povežemo sa idejom o tome šta je ljubav i kažemo, aha, bez saosećanja nema ljubavi, u redu, ali onda bi morali da budemo svesni toga, a šta je to ljubav? Znaš. Ne može da se digitalizuje. Ne može da se digitalizuje. Ali da se vratim na početno tvoje ovo pitanje, sad, ovo poslednje, da, može se reći da ti ljudi u tom smislu imaju reptilski mozak, jer oni stvarno nemaju saosećanje. Jer kako može neko da ima saosećanje koji radi na tome da ti budeš njemu potčinjen? Kako on može da saoseća sa nekim koga on svesno, tako, radi na tome da te bez izuzetka u svakom pogledu potčini. Pa znači on nema saosećanje. Aha, pa znači on nema ljubavi. Aha, znači on je oštećen. Pored u tom smislu on ima reptilski mozak onda. Pa, da, ali u celu priču oko biologije imamo i to da se, ajde da kažemo, nešto od toga provuklo kroz naučno-fantastične filmove, kao svojevrsna najava onog što će biti. I onda se to desi. A to je sad već magija. Da bi ti nešto što je... Znači ovako, znači, da bi ono što nije u dinamici prirodnog reda, da bi se to ostvarilo. A zašto bi neko nešto radio što nije u dinamici prirodnog reda? Pa ja ne znam drugi razlog nego da bi onda on vladao prirodom. E sad pazi, znači to je već malo jako bolesna ideja. Ti možda si težak psihopata da smatraš da sa nekom tvojom idejom, predstavom, konstrukcijom ćeš ti sada da vladaš nad prirodom, a ti si proistekao iz tebe ne bi bilo bez te prirode, a ti ćeš sada da transcenduješ tu prirodu. Tako što ćeš da se digitalizuješ. Da, ti ćeš da ukrotiš. I ti ćeš tako digitalizovan da ukrotiš analogno. Ti ćeš bio polje da ukrotiš digitalizacijom koja je repetitivna. Znači, ti si kompletno lud, a nisi svestan toga jer imaš moć. Ili vidiš da ono što činiš možeš da ostvariš. I ti kažeš, evo vidiš, ja mogu to i to da uradim. Ne, ne, ja nisam lud, ja sam sposoban da pobijem 10 milijarde ljudi ili šta god uradim, ja sam sposoban. To ne znači da ti nisi lud, ti si kompletno lud ili nisi. Ajmo sad se psihijatrijske stanovišta da gledamo. Znači, svako ko osjeća neodoljivu potrebu da porubi bilo koga, taj nije normalan. Odnosno, taj je normalan, nažalost, ali nije ispravan čovjek. Tako da, to su ludaci. Teški ludaci. I ja samo ne mogu da razumem, zato je kažem, ne znam više šta bih mogao da u buduće dodam, mogu da iznosim dokaze. Evo, treba bi izgleda sačekamo sad par meseci da počinju da nam umiru, ne znam, desetina hiljada ljudi mesečno, pa onda da vidimo da to jeste tako, ili da sam ja lupo gluposti, važi, pa onda možda ćemo se trgnuti da se probudimo i da uradimo ono što možemo da uradimo, a to je da postanemo svesni toga da smo u kandžama ludaka, kompletnih imbecila, nezrelih ljudi, ajmo tako da kažemo, totalno nezrelih ljudi, i ako to ne budemo radili, onda nas neće biti, i to je to. A kako da uradimo, dakle, to da se unapredimo, a da u isto vreme ne upadnemo u tu zamku tih šarenih laža. Bar tako sada izgledaju. Ja sam to tako ocenio. Možda je to stvarno tako, ne znam. Da. Meni se čini... Mislim, ljudi vole da se uljuljkaju kao biće. Da, pa vole. Vole kad je nešto lakše da... to iskoriste, ali redko kad se pitaju šta se, odnosno da li se nešto krije iza svega toga. Vidi, znači, ajmo ovako, ako je ovo tačno da je apsolutno neosporno moguće i dokažljivo i repetitivno, u ovom smislu repetitivno, na bilo kom čoveku može da se prikaže da jeste, znači, bilo koja naučna dogma, da se prepozna, da se vidi koja opsena stoji za nje i da se primjeni ono što je moguće. Znači, iz bilo koje oblasti. A sve oblasti naučne, na kraju krajeva, su usredsređene na jednu tačku. Po meni. Ajde, možda nije tako, da vidimo. A ta jedna tačka jeste čovek. Da li si ti zdrav, da li se razvijaš i da li sazrevaš. Sve što čovek radi, je li tako, je usredsređeno na to, u današnje vreme, nažalost, da se to spreči. Da se ti ne razvijaš i da ti ne sazrevaš. Da nisi zdrav, nego si bolestan. Da nisi opušten i da dolaziš do izražaja u satreptaju sinergije, nego da se osjećaš izdvojen, uplašen, da preuzimaš neke sadržaje, nekih autoriteta koji ti kažu čekaj samo još malo pa će biti sve u redu, znaš, kako odeš na hemoterapiju pa kažeš evo, slušaj, imaš šanse, ne znam, nije šta 10% da preživiš ako to uradiš, ako ne uradiš nemaš nikakve šanse. Mislim, non stop neke lažne nade neke lažne nade se prave, a čovek zbunjen kakav jeste, izgleda da je vaspitavan, da je ustrojen na taj način da veruje autoritetima iz bilo koje oblasti. Znači, jedini način da se čovjek ne izgubi jeste da ono što radi, ne samo pojedinačno, nego što zbirno radimo, da je ispravno. Kako znamo da je ispravno? Tako što nikome ne šteti. Eto, to je vrlo jednostavno. Čim vidimo da šteti, nije dobro. Da li mi možemo i pored toga da uradimo mnogo, ajde kažemo, više i efikasnije? Pa da, zato postoje dogme da se to ne bi desilo. Znači, dogme postoje da mi ne bismo nezamislivo bolje, ne bolje između manje dobro i više dobro, nego ispravno da radimo. Ali ja ne znam šta je sa ljudima, stvarno, mislim, da li su oni epigenetski već toliko više generacija navikli da budu poslušni i da veruju onome što nije, da epigenetika funkcioniše, što smo bili pričali sa ljudima, recimo oni u Norveškoj tamo koji su ugladovali nešto u 19. veku par godina, pa onda posle jedan puta njihovi unuci 50. i 60. godina ili praunuci, čak šta više, imaju 3 puta ređe, na primjer, šećernu bolest, iako žive koji svi drugi. Znači, nešto se epigenetski prenosi, znaš. E pa možda se i to suženje svesti i slušanje autoriteta epigenetski prenosi. I ne možeš da ih razbudiš, znaš. Pazi, ja čak i ne mislim da moraju svi da se razbude. Po meni, vedi, razmislite o tome da li je potreban jedan mali broj ljudi da bude katalizator, da onda postoji jedan malo veći broj ljudi, koji se možda meri sa nekoliko procenta, 5, 6, 10%, koji onda mogu da prepoznaju ispravnost toga što se čini, a da onda možda za generaciju jednu 20-30 godine tako i ostali 90% tako, ajde kažemo, sazru i epigenetski preume u dinamici prirodnog reda. Sad ovo zvuči kao neka ezoterija, ali ono što nije manipulacija, znači što je ispravno, nikome ne šteti, to nije magija. A magija je ono što omogućava kontrolu. A da bi ti kontrolu nad prirodom, to je ideja, tako, da bi ti kontrolu nad prirodom mogu da to ostvariš, mislim. Da, neko vreme može, da. Neko kratko vreme do nestanka može. Fino. Da okreneš i golfske struje i sve živo. Jest. Ti onda moraš to sve vreme da, kako se zove, rečima, simbolima i delima projektuješ u realnost. Kako bi ti ono što vidiš, čuješ, doživiš, smatrao kao nešto što je činjenica. I jeste činjenica, samo što je bolesna činjenica. Zato oni moraju u magiji non stop sve da najave. Znaš, ljudi se piti kao, pa što vi kažu napred? Pa on mora da kaže unapred kako bi se ti na to privikao. Kako bi se ti nesvesno na to privikao iz svih mogućih pravaca i shvatio to kao nešto neizbežno. A u frci u kojoj si i mozak koji ti više ne sazreva zbog raznih negativnih uticaja, frekvencija, polja, trovanja, sve su to frekvencije, polje i tako dalje, ti više nisi ni u stanju da razlučiš ono što je bolesno i ono što je ispravno. I to je to. I tada si ti nesposoban da sagledaš, da uvidiš i tada mogu da te porobim do kraja. Da li možemo onda da kažemo da te ideje zapravo potiču od onog ko ne verujem baš glupog čoveka, nego da potiču od čoveka koji ne zna tu komponentu, kažemo, ljudskih osobina, a i toga da jednostavno ono što smo pomenuli, da se tu stvara nešto što nema dušu. Što nije baš... Pa, vidi, ono što sam imao prilike da lično doživim, Joj. Ja, na primjer, bio sam jedno 2 meseca u jednom internatu u Nemačkoj. Schloss Wittgenstein se zove. Pošto sam nešto mnogo često menjao školu, moji roditelji su smatrali da bi možda bilo zgodno da ne bi pao godinu, no tako da odem tako na neko mesto gde postoji eto ta kako se zove, podrška, tako, škole, nastavnika i tako dalje, i tako dalje. E sad ovako, tamo u tom, kako se zove, zamku, spavaone su bile odvojene devojčice od muškaraca, ali smo zajedno bili u istoj školi, škola je bila nova zgrada, spavaone su bile zamak, kao na filmu, Harry Potter, doli podrumi veliki, šta ja znam, obevadoonici i tako dalje. I sad, da skratim celu priču. Znači, nemačka elita šalje svoju decu već od 5. razreda. 5. razreda. U takve ustanove, znaš. Vikendom kao dolaze kući. I ta deca nemaju roditeljsku ljubav. Ta deca nemaju... Ta deca su prepuštena sama sebi i mi jedni drugima i onda još imamo tu neke nastavnike koji su u krajnjoj liniji ljubomorni na nas. Da, eto. I ta deca, jednostavno, ona sazrevaju... U stvari, ona ne sazrevaju, oni nauče se brane od sredine. Da bi se lakše oblikovalo njihovo, da kažemo, mišljenje, da li to ima veze? Ako se upravlja tim nekim strahom, ili... Ako ti sazrevaš, ako ti odrastaš, to nije sazrevanje, u jednoj sredini, je li tako? Verovatno i kod kuće bilo tako, tu je bila neka dadilja, pa bla bla bla, bla bla bla, znači ti, ako ti odrastaš u jednoj sredini gde ti od malena osjetiš da ti u suštini ti nisi u jednoj zdravoj sredini. U jednoj zdravoj sredini jedno dete ne može zdravo da sazreva. Mislim, hajde pogledamo, ne znam, kod kuca, maca, mislim, konje, da, mislim, ako to nije jedna zdrava sredina, onda i taj pas postaje ovakav ili onakav, ili mačka, ili šta god. Znači, nije zdrava sredina. I ti ljudi, šta oni nauče prvo, kada postanu svesni sebe sa, ne znam, 3-4 godine, recimo, da postanu, ajde, kažemo, svesni sebe u odnosu na okolinu, pa prvo što nauče jeste kako da se zaštite. Umesto da, je li tako, svi zajedno budemo jedna celina koja se igra zajedno u sinergiji, oni prvo što nauče da se zaštite. Jer se osjećaju izdvojeno. I sad oni sazrevaju 3., 4., 5., 10., 15. godine, odu u internat, znači oni sazrevaju sve vreme tako da nauču stvari da su oni izdvojeni, da nema ko da ih zaštiti osim njih samih, ili porodice koja ima novac, znači, aha, evo tu naučimo sada kako mi sad možemo sa moći sebe da zaštitimo. Mi sami nismo sazrevali kako treba, jer smo izdvojeni bili sve vreme, i ta deca, a i njihovi roditelji su bili takvi, i njihov deda je bio takav, i čukun deda mu je bio takav, znači epigenetski su oni tako već, ajde kažemo dinamika genome, epigenetski već takva data, ti ga daš u tu sredinu jednu, takvu, da i on nastane takav, i on je, brate, psihopata. I to je elita. Toliko ima ljudi koji se mogu smatrati elitom da, ne znam. To je ta elita koja ima moć. Da, da. Ali to su ljudi koji se vode, da kažemo, pre svega nekim interesima koji su opipljivi. Pazi, oni međusobno. Oni se... Tu nema mešanja uopšte. Nema mešanja. Evo, recimo... Ljudi, to... Mislim, teško mi da... Mislim, to treba doživjeti da se vidjeti. Evo, recimo, sa mnom niko nije teo se druži, na primer, u Nemačkoj, koji nije bio mog socijalnog statusa. Neće se druži sam. Neće. Ne želi. Ako ja insistiram na tome, da se družim sa nekim koji nije u toj kasti kako su oni to tamo... Da, klasično, podela kao u kastama. Kao u kastama, što počinješ sa vrstom škole koju pohađaš, iz porodice koja si došao, ti ako insistiraš na tome se družiš, znači, oni te proglase za čaknutog. Jer ti njemu rušiš poredak, kako on vidi društvo. Rušiš mu poredak na način da bi on onda morao se prispita, čekaj, ali je to u redu da ja prihvatam da ja sa mojom kastom budem ispod druge kaste? Znači ti ga teraš onda da prispita, jel tako, suštinu svega onoga što je do sada radio i doživeo i prihvatao. Znači ti njega teraš da on mora se suoči sa time da on sve vreme živi programiran u laž. Pa znaš šta, lakše mu da kaže ovo je idiot, ovo je doktor, ili šta god. Lakše mu da kaže. Jer drugi nisu takvi. Drugi se drže pravila igre. Znači ti kad izađeš tih pravila igre, fino, on može prstom da ukaže na tebe, evo go je lud. Jer menjaš koncept, totalno. Da, na taj način te skloni i sklonite sa scene. Da. Ili te ostavi pa te koristi kao neku lutku, ne znam, ono, kao vreću za udaranje. On se sklanja od tebe. On beži od tebe. Znači, prosto beži od tebe. Ali to... Ne znam, ja nisam siguran da rečima to može da se prenese. Znaš, evo, ti si nešto doživao sad zadnjih dana, ja sam doživao nešto pre par godina, svi su svašta nešto. Znači, ima neke stvari koje naprosto dok ih ne doživiš, ja se pitam da li može rečima da se prenese. Može neki književnik da napiše fantastično delo. Možda ti pobudi maštu, možeš ti svašta nešto tu da projektuješ u to, ali to je projekcija, dok ti to nisi doživeo, to je projekcija. Ili ne? Evo, šta ti misliš? Pa, tu se ulazi onda u onu sferu o kojoj smo često diskutovali s nekim našim gostima, sa Goranom Marjanovićem, Goranom Mitićem, sa Veljom Abramovićem i tako dalje. Da li, kada se uvede ta, kažemo, taj svet koji izgleda kao onom filmu, u stvari to nije kao Terminatoru, u pitanju je film Demolition Man ili Razbijač sa Sylvesterom Stalloneom, Sandrom Bullock. To je film iz 1993. godine, gde se vidi sve, da kažemo, sve nešto što može da nas asocira na današnje zbivanje. Ali sam hteo da te pitam isto... Ili ono In Time, što ima ono... Tako je, tako je. Da, i onda mora da kupuje. Ili oni koji što... Elysium, pa one gore tamo žive, ne znam, odvojeni od planeta, dole na planeti katastrofa. Tako je. Što je opet totalno suludo, mislim, jako imam tu moć, pa što bi ja živao tamo na nekoj svemirskoj stanici, boli me dupe, mislim, ja ću da sklonim ove pacove, jel tako, za mene pacove, pa ću tamo tu sebi, na primjer, raj na zemlju, jel tako, znači, Da, takođe se govori o tome da je na sceni ta neka mind control operacija, koja je konstantna i gde se tehnologija koristi u stvari za najprljavije obračune i sa protivnicima, ali opet i da se vrše neke tako radnje koje nisu, koje niko nije ni pitao, znači samo rade na tebi. Pa, i to je rečeno, zato kažem, ja ne znam više šta mogu da kažem, osim da ukažem na to što je neophodno raditi. Ali ne mogu sam da radim, znači moramo zajedno da radim na tome, ne mora to bude ogroman broj ljudi. Ti se rodiš, brate, sa 200 različitih molekula sintetskih, neki su molekuli, neki su, kako se zove, metali, kojima nije mesto u našem telu, oni su tebi još od začeća, pa... Znači, sve što treba da uradiš, jeste da onemogućiš koliko god možeš na sve moguće načine razvoj tkiva i sazrevanje, ako hoćeš, duha. Ništa drugo ne moraš da uradiš. A rade to i sami sebi. Te elite, apropo Schloss Wittgenstein i tako dalje. Znači, oni to sami sebi rade. Oni ne rade ništa što ne rade i sami sebi. S tim što oni hoće da budu ti koji su, eto, gospodari, a mi treba da budemo, ili ne znam ko treba da bude, robovi. To su bolesni ljudi. Da nisu bolesni ljudi, ne bi to projektovali u realnost što rade. To sa digitalizacijom, to sa pametnim gradovima, čemu to sve zajedno? Pa da bi ga kontrolisao, brate. Šta će nam gradovi od 1-2 miliona stanovnika? Koji će na koga rage? Zašto? Evo, Željko Mitrović, recimo, šta god neko mislio o njemu i šta god jeste ili nije, evo recimo, ali znači u suštini ona njegova ideja sa onim automobilom, da li ću to zovemo sad auto, da li će to da bude kopter ili neka druga se... A čoveče, brate, pa mi možemo, brate, da odletimo, mislim, iz, ne znam, jednog centralnog dela Srbije u bilo koji deo za najkasnije 35-40 minuta, mislim, toliko meni treba da dođem od, ne znam, Sajma do, otko znam, Zemuna, mislim. Ne mora bude čak ni totalni neki špic. Znači, sve to može. Kakvi autoputevi, kakvi gluposti, mislim. Po jednom stanovniku Srbije, je li tako, veše, ko je to prvi bio rekao, ja proverio, stvarno jeste kad se izračuna, imamo 12-13 hektara zemlje, bre. Čemu, bre, mi pričam, mislim. Kako se to? Sve što pravimo metro, mislim, i to sam se već bunio za metro. Kakav metro, još više ljudi ovde, šta će nam kograga, šta? Živite u ovim kutijama idiotskim, u faradejskim kavezima. Drugo, biopolje, merljivo, recimo srca, se rasprostire na 20 metra. Znači, može se meri lepo, aparatom se meri, razumeš, ima čak i sajtovi koji se bave time, koji su opet financirani od tih istih ljudi koji kontrolišu stvari. Sad ne mogu se setim koji sajt to beše tačno, trenutno, zovu me i da dođem tamo, pa da su me zvali, bili, šta ja radim tamo. Znači, 20 metra. Znači ovako, 20 metra u jednoj, ne znam, više spratnici, 20 metra, koliko tu sad ima tih biopolja, a ljudi nervozni. Koliko sad ima tih Wi-Fi-eva tamo, ja ne znam, kad odem u negde gde ima, eto, šta ja znam, neki stan, imam po 15-20 komada Wi-Fi-a, a to nije ništa u odnosu na ovo što rade sada, što hoće da urade sa 5G. Znači, to je smešno. Gotovo. Mislim, ovo je endgame, ovo je kraj vremena. E sad, kraj vremena zvuči biblijski, i spominje se u Bibliji između ostalog, i pre toga se spominje. Međutim, hajde da sagledamo da li kraj vremena znači kraj života. Može da znači kraj života, u redu, pošto mi živimo sada u materijalnom, u vremenu, ali da li kraj vremena može i da znači sledeće? Ne da li može, nego da li je to jedino ispravno, da li je to put. Kraj vremena da bude da sve što mi činimo u dinamici vremena, znači uključujući naš misaoni sadržaj i što ostvarimo i otelotvorimo u realnosti, da bude u skladu sa inteligencijom. Inteligencija koja nije u dinamici vremena, odnosno inteligencija koja prepoznaje dinamiku večnosti. Znači, šta bi bilo? Odnosno, da li je kraj vremena ako mi intelektualno, naš mozak, je tako, misaoni sadržaj i ostvarenje u projektovanju u realnost stvari i života, organizacije života, šta ako mi projektujemo u realnost intelektualno, samo one sadržaje koje su u skladu sa dinamikom večnosti, koje se prepoznaje inteligencijom. Da li bi to značilo kraj vremena? Pa možda bi značilo kraj čoveka kakvog znamo. To je kvantni skok, kako hoćeš. Ili račvanje čoveka na dve grane, na analognu i digitalnu. Znači, tu smo onda sada analogni, kao što je kuca, maca, guštri i tako dalje, biljčica, njiva, tada smo analogni sa sposobnošću apstraktnog razmišljanja, intelektualnim. Znači, intelektualno sada da se vrati u krilo, ako hoćeš, je li tako, dinamike večnosti. Inteligencije. Znači, inteligencija prepoznaje to i samo to, jer onda mozak može da bude miran. Jer više ne mora mozak da nalazi rešenje za problem. Jer on primenjuje samo ono što je ispravno. On više nije u brizi. E, tada dolazi do sinergije. I ta čula koja kod nas u ovim okolnostima ne mogu da sazrevaju, će da sazrevaju. A kako će to onda da izgleda, ta zajednica? To nije zamislivo. A nema ni potrebu da zamislivo. Samo ono što ometa, onemogućava da se to ostvari i, kao život otelotvori, da to nema. I onda da vidimo. Kraj priče. Eto ga kraj vremena. Onog sekunda kad mozak, intelekt više ne mora da nađe rešenje za probleme koje je sam napravio, tog sekunda prestaje tako materijalno da se ostvaruje u dinamici vremena. Nego se ono što se ostvaruje u dinamici vremena isključivo, jel tako, ostvaruje što je u skladu sa dinamikom večnosti. To zvuči sad toliko imbecilno i idiotski, razumeš, da mene treba staviti u lazu, ili o tome stvarno može da se razgovara, da se sagleda i da vidimo da li upravo dogme služe tome, iz bilo koje naučne oblasti, dogme služe tome da mi ostanemo u dinamici vremena. Da li su one kao taj program MKUltra i da imaju tako neku funkciju? Logično. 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 Jer tu nema slobode. Čim si ti na razne načine, jel tako, ograničen, nema slobode. Aha, ako nema slobode, onda se postavlja pitanje da li život može da dođe do izražaja. Oni nam kažu da ne treba život da dođe do izražaja. Oni nam kažu da će oni sada da nas upgrade-uju. Na način na koji oni smatraju da ćemo digitalizovani doći do izražaja. Mislim, to je toliko suludo da sam ja apsolutno siguran da ovde u Srbiji svako koji ima nedelju dana vremena da nema neku brigu ili neki strah, ili mesec dana vremena da se resetuje, što bi se reklo, razumeš? Kao što su neki otišli možda sad na selo, da se resetuje, razumeš? On će da uvidi da je to tako. Jedini problem je u tome što mi ne verujemo u to da mi možemo nešto povodom toga da učinimo. A to nije tačno. Zašto bi to bilo tačno? Ko nas ovde sprečava? Ko nas ovde spreča da uzimo stvari u naše ruke? Ko? To je pitanje. To je pitanje možda svih pitanja. Da. Ali eto, ti si ga postavio i neka to bude možda zajedničko pitanje, dakle i tebe i nas, onima koji gledaju ovu emisiju, da napišu odgovor u komentarima. Da. Pa ne, kaže, ponekad se smeješ usilno. Znaš šta, slažem se sa tobom, eto, to je sve što mogu da kažem. Evo, gledalci neka napišu taj komentar, a tebi, Milorade, puno hvala što si bio naš gost i što si, da kažemo, u tim nekim okvirima već postao jedan od naših najomiljenijih gostiju kada je publika u pitanju, ona se pita i ona kaže, zovite doktora Blumenaua, mi smo tu da ispunimo želje naše publike, a i naravno ne traže za džabe da slušaju ono što ti pričaš. Ovo je možda jedna od poslednjih, dok se ne bude nešto desilo, obraćanja, možda i poslednje obraćanje, ali očekujem da će nešto vrlo brzo da se desi, pa će onda imati, pa ćemo na osnovu toga da vidjeti da li ima smisla dalje se obraćati, ali obraćati se ljudima bez konkretnih i rezultata, delanja, mislim da je bilo dovoljno. To je bilo to. Onog trenutka kada budu ozbiljni podaci ili ozbiljne promene, tako da se ljudi ozbiljno prodrmaju, ne razmišljaju trenutno kako da kupe PCR test kako bi otišli, ne znam nije šta, na letovanje i tako nešto, onda ćemo sigurno ponovo, ali onda i kroz konkretna delanja, tako da sarađujemo, a u međuvremenu mislim da bi to bilo to. To bi bilo to. Hvala ti još jednom, Milorade, što si bio naš gost. Hvala. Poštovani gledalci, gledali ste Nauku i misterije Balkan, produkciju Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.